Mnogi ljudi doživljavaju svoj grijeh vrlo intenzivno. Poslije teškog prekršaja čini nam se da se između nas i Boga nalazi zid koji nas razdvaja, odvajanje od Boga. U tom slučaju odvraćanje od Boga osjećamo, slutimo. Sada sam proigrao ono što je najbitnije u mom životu. U nama je tada neki tajanstveni strah, kao kada pred sobom ugledamo otvorenu provaliju. Poneki ljudi imaju dojam: nema nikakovih grijeha. Hvala Bogu, ako nam naše srce ne može predbaciti teške prigovore. Biće to jamačno tako da upravo imamo samo one svakodnevne grijehe koje svi mi činimo. Ali nije došlo do odlučujućeg prekida sa Bogom, do punog, teškog, svjesnog grijeha sa bitnim ne Bogu. Svakako može postojati i drugi uzrok. Ako netko kaže: nemam nikakva grijeha, dobro razvijena svijest priklanjanja nas uvijek prima boljemu. I stoga nam stavlja mnoge prigovore, jer toj težini za boljim nismo u potpunosti udovoljili. Ako si neki čovjek uobrazio da nema grijeha, tada njegova savjest ne funkcionira ispravno. Ona je lukava, nerazvijena, nedovoljno ispravna ili potisnuta. Sada moramo taj prijavni ured Božji bolje izraditi, da bude osjetljiviji. Moramo više slušati tu savjest i prema tome živjeti. Tada će ona ojačati i glasnije govoriti činjenice. Neki tvrde: grijeh uopće ne postoji. Oni govore: nagoni upravljaju čovjekom. Naše ljudske djelatnosti određene su ustrojstvom karaktera. Naše nasljeđe upravlja našim vladanjem. Biokemijski procesi, hormoni, vitamini utječu na predminitantan povlačenje, način na naše mišljenje. K tome još dodajemo sugestiju mnoštva. Moderni kolektiv sa svojom ideološkom indoktrinacijom, zatim neuroze i duševnih oboljenja, sredina u kojoj radimo i svoj odgoj, sve to čini od nas čovjeka koji jednostavno i ne može drugačije djelovati. Prema mišljenju tih ljudi, naše djelovanje, naše radnje nisu više slobodne, kako u dobru, tako i u zlu. Poneki ljudi se još k tome žale da ih njihove strasti u tolikoj mjeri sputavaju da tada zapravo i prestaje razborito mišljenje. Zar u čovjeku ne postoje nikakovi grijesi, nego samo nagoni? Naši nagoni mogu nas zaista zarobiti. Mi smo tada robovi našeg raspoloženja, vremenskih prilika, hormona, robovi naše kukavičluka, mode i naše okoline. Jedan suvereni psihijatar je rekao: 90% naših radnji je neslobodno, ali na kraju mi sami odlučujemo o tome tko smo mi. Mi postavljamo
donosimo odluke o granicama upravo u najodlučnijim trenucima svoga života. Mi odlučujemo o tome hoćemo li jednostavno pasti u ponor ili ćemo pokušati put usmjeriti u visinu. Hoćemo li se prepustiti struji da sve ide i teče kako hoće ili ćemo započeti ozbiljnu borbu za ono što je bolje. Mi vrlo dobro znamo da imamo slobodu, da donosemo odluke i kažemo prepustit ćemo se toku struje ili želim da se borim i potrudim. U svojoj najdubljoj nutrini mi smo duboko uvjereni da postoji sloboda odluke i odgovornost. Da na kraju krajeva mi donosimo odluku. Mi znamo da postoji ustrojnost u dobru, uskraćivanje nepodopštenog grijeha, ali poneki uzdišu, jednostavno ne mogu izvršavati 10 zapovjedi Božjih. Kod tih je ljudi možda nagonska snaga toliko jaka da im konji uvijek pobjegnu. Čak i ako takvi ljudi pošteno pokušavaju svladati svoju srdžbu, putenost, kukavičluk, ali pri tome uvijek ispuštaju uzde iz ruku. Ovdje je jedino važno, pred Bogom odlučuje isključivo naša volja, naše nastojanje, naša poštena nakana. Gdje god se nalazili, u močvari ili na planinskom vrhuncima, uvijek možemo svoje riječi podići i stremiti prema gore. Samo to odlučuje o vrijednosti našeg života. U našem će životu biti grijeha. Ako međutim vjerno pokušamo put usmjeriti prema gore, uvijek ćemo biti na putu prema Bogu. Amen.